Dobrodošli ponovo na moj YouTube kanal. Još se nije slegla ni prethodna najava, a ja već pred sobom imam novu vruću robu. Ovog puta se radi o teškom svjetskom ekskluzivitetu i zaista sam uzbuđen da sam dobio priliku ovako nešto dobiti na testiranje. Naime, zahvaljujući Planet Audio, zastupniku i distributeru Laxman elektronike, direktno iz Japana, evo jučer, sa carine je stigla kutija u Planet Audio i odmah iz Planet Audio se preselila u moju slušonu. Riječ je o novom D10X ESA CD playeru i DAC-u koji je najavljen prije svega nekoliko mjeseci i u toj najavi je stajalo da će doći, da isporuka kreće u kolovozu. Evo, kolovoz je tu i ja sam odmah već dobio među prvima u svijetu priliku da otvorim uređaj i stavim ga u svoj sustav i da napravim recenziju. Dakle, riječ je o apsolutno high-end, top high-end uređaju sa cijenom najavljenom cijenom još nije definirana za hrvatsko tržište, ali kretat će se negdje oko 16-17 tisuća eura, dakle vrlo skup uređaj, ali isto tako uređaj koji bi trebao pretendirati i zauzeti mjesto kao jedan od najboljih uređaja u toj klasi na svijetu. Novi referentni Laxmanov ESA CD player, ujedno je DA konverter, potpuno novi čip je unutra, poboljšanja su napravljena u napajačkom sklopu, transport je pojačan i poboljšan, vibracije su dovedene na tako reći nulu. Ima još nekih poboljšanja i tehničkih rješenja, o tome će biti kasnije riječ u recenziji. Ja sam zaista uzbuđen i da mogu podijeliti s vama na ovim prostorima ovakav jedan teški ekskluzivitet. Što se nalazi u kutiji, vidjet ćete za par trenutaka. Samo ću vam reći da je ovo živa muka sam hendlati. Sam uređaj ima, s kutijom preko 30 kg. Sad si zamislite player, što mi neko rekao, običan player, pa ima preko 30 kg. To sad treba raspakirati, izvaditi, tako da ostanite sa mnom, bit će zanimljivo vidjeti šta se unutra nalazi. Evo, player je raspakiran i pušten u pogon. Prve impresije su nevjerojatne. Neću sad puno o zvuku, tek se još to sve zagrijava, stabilizira, usmjerava i tako dalje. Tako da neću sad puno o zvuku govoriti, ali ono o čem bi se osvrnuo je to da je ovaj uređaj nevjerojatno napravljen. On ovako izgleda možda jednostavno, spartanski, vintage, recite kako god hoćete, međutim ova izrada, ovo je nevjerojatno koja je tu pažnja pridodana detaljima i na koji način je obrađen ovaj metal. Taj taktilni osjećaj gumbi pod prstima odaje jednu sigurnost i odmah vam je jasno da imate posla sa skupim uređajem. Pustio sam par ESA CD diskova, trenutno slušam glazbu preko laptopa, tu sam sad malo improvizirao smještaj laptopa, ali to će doći na svoje mjesto. Predavnom je uživanje u glazbi jer
prema ovom na prvo što sam čuo, ovo je zaista napravljen stroj za uživanje u glazbi. Šta da vam kažem, evo, rekao sam da neću puno o zvuku govoriti, međutim ne mogu prešutiti da prvih par kompozicija koje sam pustio, momentalno sam se naježio od silne jednog prirodnog i fluidnog zvuka i enormne jedne rezolucije koja uvlači u srž same snimke. Više o tome, odnosno o ovom fantastičnom playeru i DAC-u, pročitajte uskoro u recenziji. Meni je obećano da ću se moći družiti jedno tjedan dana s ovim uređajem, ja vjerujem da će to biti dovoljno, tako da možete i uskoro očekivati recenziju. Hvala vam što ste još jedanput gledali još jedan video na mom YouTube kanalu. Ponovo pozivam sve one koji se nisu pretplatili da se pretplate, pribilježe. Ponovo naglašavam da je besplatno. Bićete u toku sa novim videima. I do neke nove prilike. Sve vas lijepo pozdravljam i vidimo se. Bok!